Dobar dan, moje ime je Vernesa Smolčić, astrofizičarka sam i profesorica na Fizičkom odsjeku Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Zagrebu. A u ovome predavanju predstavit ću Nobelovu nagradu za fiziku 2020. godine. Nju su ove godine podijelili Roger Penrose, kojem je polovica nagrade dodijeljena za otkriće da je nastanak crnih rupa predviđen općom teorijom relativnosti, te Reinhard Genzel i Andrea Ghez, kojima je dodijeljena druga polovica nagrade za otkriće supermasivnog zbijenog tijela u središtu naše galaksije. Kako bismo zašli u pozadinu važnosti ovih otkrića, prvo moramo vidjeti što su to uopće crne rupe. Pa, jedan od čestih opisa crnih rupa jest ovaj. Crna rupa dio je prostor vremena u kojemu je gravitacija toliko jaka da joj se niti svjetlost ne može otrgnuti. Do toga dolazi tako da se velika masa zbija u vrlo maleni prostor. Primjerice, kad bi se cijela Zemlja sabila u veličinu malene kuglice koja bi stala u čajnu žličicu, ona bi imala svojstva crne rupe. Jedan od glavnih načina kako crne rupe nastaju u svemiru jest putem supernova, eksplozija masivnih zvijezda u grubo 8 do 10 puta masivnijih od našeg Sunca, do kojih dolazi kada zvijezda u svojem središtu potroši svu tvar kojom je učinkovito stvarala energiju i održavala svoje slojeve u ravnoteži. A kad se to dogodi, a događa se kad je središte puno željeza, zvijezda implodira, uruši se u sebe, a reakcija na to je golema eksplozija nakon koje ostaju ili neutronska zvijezda ili crna rupa. Jedan drugi kanal stvaranja crnih rupa može biti stapanje dviju neutronskih zvijezda. Danas znamo da postoje i supermasivne crne rupe, masa milijuna ili milijardu puta veće od mase Sunca. I znamo da gotovo svaka galaksija sadržava jednu takvu supermasivnu crnu rupu u svojem središtu. Glavne značajke crnih rupa uključuju akrecijski disk oko crne rupe, s kojeg tvar upada u crnu rupu i tako je hrani. A posebno su bitni singularitet, beskonačno malena točka u kojoj je sadržana sva masa crne rupe, te obzor, koji se često naziva i horizontom događaja, iza kojeg nema povratka. Čak se ni svjetlost ne može vratiti ako jednom prijeđe obzor, već neizbježno pada u singularitet. Ovaj opis crnih rupa koji sam upravo dala relativno je uobičajen, popularno znanstveni prikaz crnih rupa. A sad ćemo zaći iza kulisa i vidjeti kako to zapravo sve znamo. Naime, ovih nekoliko kratkih rečenica opisa što to crna rupa jest, tkano je u vrlo dugačkoj priči koja počinje u davnome 18. stoljeću, a zamah je dobila prije 100 godina. A kad kažem zamah, zapravo mislim na uspone i padove kroz tih 100 godina. O postojanju crnih rupa, odnosno tamnih tijela takvih značajki da bi na njima brzina oslobađanja bila brža od brzine svjetlosti, promišljalo se već krajem 18. stoljeća. Dakle, mnogo prije Einsteina i njegove teorije gravitacije. Podsjetimo se, brzina oslobađanja, ona je brzina koju tijelo treba postići kako bi se oslobodilo gravitacijskog polja drugog tijela. A ono što su John Michell i Pierre-Simon Laplace razmatrali jest što se događa u slučaju da je brzina oslobađanja nekog tijela jednaka brzini svjetlosti. Iako se ova jednadžba samo malo provrti i izračuna za polumjer, iz toga proistječe da je 2 puta gravitacijska konstanta puta masa tijela podijeljeno s kvadratom brzine svjetlosti izraz za polumjer takvog tamnog tijela s kojeg se svjetlost ne bi mogla osloboditi, odnosno današnjim rječnikom crne rupe. Slijedom toga John Michell zaključuje da s takvih tijela ne bismo imali informaciju o svjetlosti. A kad bi se druga tijela gibala oko njih, mogli bismo možda iz gibanja tih tijela dokučiti postojanje središnjih tijela s određenom vjerojatnošću. Ovo se događalo krajem 18. stoljeća. Trebalo je čekati čak do početka 21. stoljeća da se ovaj eksperiment uistinu ostvari. No krenimo redom. 1915. Einstein objavljuje svoju opću teoriju relativnosti, koja u suštini opisuje kako se mjere udaljenosti, točnije rečeno intervali u prostor vremenu uz postojanje mase. Ta teorija je revolucionarna, jer u suštini daje potpuno novi opis gravitacije i svijeta u kojem živimo. Živimo u 4-dimenzionalnom prostoru, koji se proteže ne samo kroz 3 prostorne, nego i jednu vremensku koordinatu. Masa djeluje tako da zakrivljuje prostor-vrijeme, kao što je slikovito prikazano na donjoj desnoj ilustraciji.
u kojoj su kuglice masa, a mreža prostor-vrijeme. A zakrivljeno prostor-vrijeme zauzvrat određuje putanje tijela koje se gibaju u tom prostor-vremenu. Kad biste neku kuglicu gurnuli da se giba po ovoj mreži, na ravnim bi se dijelovima gibala pravocrtno, a na udubljenima oko teških kuglica zakrivljenim putanjama. Najveća brzina koju je moguće postići, brzina je svjetlosti. Glavne jednadžbe Einsteinove opće teorije relativnosti, Einsteinove su jednadžbe polja. Ovdje vrlo elegantno prikazane. Izraz izgleda čak jednostavno. No ne dajte se zavarati. Ovo nije jedna jednadžba, ovo je sustav mnogih jednadžbi, koji je sve samo ne lako riješiti, a dobivena rješenja još je teže protumačiti, kao što ćemo vidjeti kroz ovu priču. Do prvog preciznog rješenja Einsteinovih jednadžbi polja došao je Karl Schwarzschild i objavio ga manje od 2 mjeseca nakon što je Einstein objavio svoju teoriju. Schwarzschildovo rješenje opisuje prostor-vrijeme u posebnom gravitacijskom polju, onome nenabijene, nerotirajuće i sferno-simetrične mase. U vezi s ovim bitno je zapamtiti tu pretpostavku sferne simetrije. Schwarzschildovo rješenje izgleda ovako. ds je interval u prostor-vremenu, a s desne strane jednakosti su vremenske i prostorne komponente. rs je 2gm kroz c na kvadrat, koji danas nazivamo Schwarzschildovim polumjerom. Smisao ovoga nije da se pogubimo u jednadžbama, nego da sagledamo što je znanstvenike zbunjivalo narednih 50 godina. A zbunjivale su ih neobične stvari koje se događaju s ovim rješenjem Einsteinovih jednadžbi polja u određenim točkama. Naime, za r jednako 0 i r jednako točno iznosu Schwarzschildova radijusa, neki dijelovi ove jednadžbe ili nestaju ili divergiraju, odnosno postaju beskonačni. Što to točno znači, znanstvenici su rješavali sljedećih 50 godina, a možda već slutite, odgovor su singularitet i obzor crne rupe. 30. godina 20. stoljeća nastavlja se znanstvena rasprava u vezi s interpretacijom metrike. 1939. godine znanstvenici J. Robert Oppenheimer i Hartland Snyder proučavaju urušavanje zvijezde uz pretpostavku sferne simetrije. Te po prvi puta Schwarzschildov polumjer rs tumače kao obzor. Kažu da ondje zvijezda prekida komunikaciju s udaljenim opažačem i preostaje samo njezino gravitacijsko polje. Međutim, znanstvena zajednica, uključujući samog Einsteina, sve do ranih 1960-ih, ostaje neuvjerena u to da se takve pojave događaju u stvarnome svijetu. A glavna kritika je usmjerena prema pretpostavci sferne simetrije, savršene kugle. To je naime idealizirani slučaj, jer ništa u svemiru nije savršeno kuglasto, te bi uz najmanje odstupanja od te simetrije sve možda moglo završiti drugačije, bez obzora i bez singulariteta. Novi trenutak u ovoj temi dolazi krajem 1950-ih, kada se otkrivaju kvazari, vrlo sjajna zvijezdolika tijela. A do velikog otkrića dolazi početkom 60-ih godina, kada Martin Schmidt otkriva da je riječ o tijelima izvan naše galaksije. A to je značilo da je stvarni sjaj kvazara toliko velik da može nadjačati sjaj cijele galaksije. Što bi mogao biti izvor tolikog zračenja, bilo je nejasno. Ništa dotad poznato nije ga moglo objasniti i to je ponovo pobudilo zanimanje za ponovnim razmatranjem gravitacijskog urušavanja i u konačnici crnih rupa. Ovdje se u priču uključuje Roger Penrose, koji 1964. proučava gravitacijsko urušavanje, ali bez ikakvih pretpostavki o simetriji. Kako bi riješio problem, uvodi koncept zaglavljenih površina. To su dvodimenzionalne površine koje imaju svojstvo da sve zrake okomite na tu površinu završavaju u jednoj točki. Na primjeru sferno-simetričnog urušavanja zvijezde prikazanom na ilustraciji, zaglavljena površina nastaje pri Schwarzschildovom polumjeru, nakon čega postoji samo jedan put, prema singularitetu. Ono ključno što Penrose pokazuje u svojim proračunima jest da jednom kada nastane zaglavljena površina, odstupanja od sferne simetrije ne mogu spriječiti nastanak singulariteta. Drugim riječima, svaka crna rupa sadržava singularitet. Singularitet nije posljedica savršene simetričnosti, nego izravan rezultat opće teorije relativnosti. Rezultat koji ni sam Einstein nije očekivao.
Ovo revolucionarno otkriće započelo je novu eru u fizici i astronomiji. I zapravo su tek tada crne rupe, prethodno nazivane gravitacijski potpuno urušenim tijelima, dobile svoje današnje ime – crne rupe. Opće prihvaćeno je i da su u srži kvazara crne rupe i da njihov golemi sjaj proizlazi iz prirasta tvari na supermasivnu crnu rupu u središtu galaksije. Rađa se ideja i da svaka galaksija, pa tako i naša, u svojem središtu sadržava supermasivnu crnu rupu. I to nas dovodi do drugog dijela Nobelove nagrade za fiziku 2020. godine. Do potrage za supermasivnom crnom rupom u središtu naše galaksije. Definiramo za početak središte naše galaksije. Ono što je već 1930-ih primijetio Karl Jansky jest radio signal koji izvire iz središta naše galaksije, iz smjera zvježđa Strijelca, područja koje danas nazivamo Sagittarius A ili Strijelac A. 1970-ih uspjelo se modernim radioteleskopima izvor razlučiti na nekoliko njih, od kojih je najsjajniji zbijeni nazvan Sagittarius A star, za koji danas znamo da je središte naše galaksije. U suštini potrage za supermasivnom crnom rupom u središtu naše galaksije jest ona davna ideja Johna Mitchella o gibanju tijela koje se nalazi u blizini središta. A pretpostavka je ova. Ako je koncentracija mase u središtu galaksije uslijed jedne supermasivne crne rupe, očekuju se Keplerove orbite zvijezda u blizini središta. To znači da će se te zvijezde gibati onako kako se Merkur ili Zemlja gibaju oko Sunca. A ovakvo gibanje nebeskih tijela vrlo je dobro poznato i iz njega se može proračunati masa tijela oko kojeg se te zvijezde gibaju. A ako je masa u središtu galaksije raspodijeljena u prostoru, primijetit će se odstupanja od Keplerova gibanja. 1990. godina dvije skupine znanstvenika počinju pratiti kretanje zvijezda u blizini središta naše galaksije. Skupina koju je vodila Andrea Ghez koristila se zvjezdarnicom Keck na Havajima, a skupina koju je vodio Reinhard Genzel teleskopima Europske južne zvjezdarnice u Čileu, poneprije teleskopom nove tehnologije, a zatim vrlo velikim teleskopom. Zvjezdarnica Keck nalazi se na više od 4000 metara nadmorske visine i sadržava dva 10-metarska teleskopa. Teleskop nove tehnologije je 3,5-metarski teleskop koji se nalazi na visini od gotovo 2,5 km. A vrlo veliki teleskop sastoji se od 4 8-metarska teleskopa na visini od više od 2,5 km. Međutim, iako je ideja ovih opažanja jednostavna, provođenje tog eksperimenta nije bilo nimalo jednostavno. A evo i prvog problema. Mi živimo u našoj galaksiji i to u njezinu disku, tako da središte možemo sagledati samo kroz disk plina i prašine. Svjetlost optičkih valnih duljina zatamnjuje se prolazeći kroz takav medij. Svjetlost većih valnih duljina nema taj problem, tako da je opažanje najbolje činiti u infracrvenom valnom pojasu. Drugo, središte je udaljeno nekih 26.000 svjetlosnih godina od nas. To znači da je potrebna iznimno velika razlučivost u fotografijama. Jer ako je ovakva fotografija zvijezda u središtu galaksije najbolje što se može, nema nam pomoći. Potrebna je veća razlučivost u slici kojom se lijepo mogu razdvojiti pojedine zvijezde i bilježiti njihovi položaj te gibanja. Razlučivost teleskopa, odnosno najmanja udaljenost dvaju tijela tako da ih možemo razlučiti, dana je kao omjer valne duljine svjetlosti koju opažamo i promjera teleskopa. Dakle, što je teleskop veći, to bolje. Tako da su 8 i 10 metarski teleskopi svakako pravo rješenje. Međutim, glavni problem je to što Zemlja ima atmosferu, koja iskrivljuje valne fronte zvijezda koje opažamo, kako je to prikazano na ovoj snimci mjeseca. Turbulencije u atmosferi sliku čine mutnom. Ako se vratimo na jednadžbu od malo prije, za 10-metarski teleskop i valnu duljinu opažanja od 2 mikrometra dobivamo najmanju udaljenost na kojoj dva tijela možemo razlučiti od 0,05 lučnih sekundi, što je izvrsno. No to nam ne pomaže jer atmosfera tu brojku kvari gotovo 16 puta, a to znači 16 puta lošiju fotografiju. Taj problem je riješen tek 2000. godina sa novom tehnologijom, takozvanom prilagodljivom optikom. Ovo je revolucionarna metoda kojom su se obje skupine koristile i unapređivale je u svrhu provođenja svojeg eksperimenta. U osnovi prilagodljive optike praćenje je
pomicanja i zamućivanja izvora svjetlosti za vrijeme opažanja, te se u realnom vremenu iskrivljavanjem korektivnog zrcala poništava utjecaj turbulencije u atmosferi i ispravlja slika. S obzirom na to da izvor svjetlosti kojim se prate turbulencije u zraku mora biti jak, obično se stvaraju umjetne zvijezde koje se prate, a to se radi tako da se ispucavaju laseri u nebo koji stvaraju te umjetne zvijezde. Opažajući te umjetne zvijezde, prati se njihovo iskrivljenje zbog turbulencije u atmosferi. Istovremeno se izračunava kako se korektivno zrcalo mora izobličiti da poništi iskrivljenja u fotografiji zbog atmosfere. Ta korektivna zrcala doslovce u pozadini imaju ručice koji ih prilagođavaju kako bi poništili utjecaj atmosfere. I rezultati su fantastični. Ne, ovo nije rezultat, nego slika središta galaksije bez sustava prilagodljive optike. A ovo je slika s prilagodljivom optikom. Razlučivost je fantastična, atmosfera poništena. Zahvaljujući toj revolucionarnoj tehnologiji postiže se odlična razlučivost, ali se omogućuje i dugo praćenje tijela i njihova spektroskopija koja otvara vrata mjerenju tzv. Radijalnih brzina. Tek su s primjenom ove nove tehnologije obje grupe mogle dugotrajno i kvalitetno pratiti položaje i kretanja zvijezda u blizini središta naše galaksije. A ovo je sažetak opažanja 20 zvijezda oko središta Mliječnog puta od 1990-ih do danas. Pozornost posebno obratite na ovu žutu orbitu zvijezde S2 jer se ona pokazala ključnom u ovom eksperimentu. Dva su glavna razloga za to. Prvo, zvijezda S2 obiđe jednom oko središta naše galaksije u 16 godina. To znači da se i više od jedne cijele orbite može opaziti za karijere jednog astronoma. I drugo, zvijezda S2 u svojoj se orbiti približava vrlo blizu središtu naše galaksije, na otprilike 20 milijardi kilometara. I da, u astronomskim pojmovima to je vrlo blizu. I evo glavnih rezultata 10-ljetnih opažanja predvođenim Andreom Getz sa jedne strane i Reinhardom Genzelom sa druge strane. Cijela orbita zvijezde S2 prikazana je na desnom dijagramu. Središte galaksije nalazi se u križiću i označeno je sa Sagittarius A zvijezda. Radijalna brzina zvijezde kroz ova desetljeća prikazana je u donjem lijevom dijagramu. Ono što bih ovdje htjela naglasiti je da je ovo golema količina vrlo preciznih podataka koje su timovi skupljali desetljećima, koristeći se najboljim svjetskim teleskopima i najsuvremenijim metodama i koja im je u konačnici omogućila niz proračuna vezanih uz središte naše galaksije. A jedan od najspektakularnijih bio je taj da je orbita zvijezde S2 u skladu sa zbijenim tijelom u središtu naše galaksije mase otprilike 4 milijuna puta veće od mase Sunca. A to je pak u skladu s tim da se u središtu Mliječnog puta nalazi supermasivna crna rupa. I za kraj, bio je to dug put do prihvaćanja crnih rupa kao dijela naše svakodnevice. Od prvih ideja krajem 18. stoljeća, preko prvih rješenja Einsteinovih jednadžbi polja i Penroseovog dokaza da je nastanak crnih rupa predviđen općom teorijom relativnosti, do otkrića supermasivnog zbijenog tijela u središtu naše galaksije mase 4 milijuna masa Sunca i u konačnici Nobelove nagrade za fiziku 2020. godine.